Prije svega lijepi pozdrav svima, dobar dan. Upravo dobro ste rekli iz Sabora. Završile su replike na moje uvodno izlaganje i počeli za raspravu u okviru klubova. Mogu zaista s jednim ovako zadovoljstvom reći da je vrlo konstruktivna rasprava, gotovo svi zastupnici. Nije stvar sad politički ili podržavaju ili ne podržavaju, ali daju jedan svoj doprinos dosta važnoj temi. Sami znate da je zakon o PDV-u, snižavanje stope poreza na dodanu vrijednost, na čitav niz artikala sažeću hrana sa 13 na 5, dakle sva ona svježe meso, riba, voće, povrće, jaja, masti, margarini s 25 na 5, uz to i menstrualne potrepštine sa 25 na 13, plin za godinu dana s 25 na 5, nakon toga na 13, bit će izjednačen kao i električna energija, kao i odvoz smeća, komunalije, dakle, a u isto vrijeme i onda i sječke, briketi i sve ono što je vezano za toplinsku energiju. To onak, i karte, naravno, ove za kulturna i sportska događanja. Dakle, to je onaj jedan paket integralni koji je sastavni dio pak opet vladinog paketa kojem je namjera i cilj ublažavanje efekata inflatornih pritisaka na standard hrvatskih građana. Dakle, ponukani i rastom cijena energenata, struje, plina, evo i pogonska goriva u zadnje vrijeme, ali prije svega sa značajnim jakim fokusom na segment hrane i prehrambenih namirnica. Dakle, taj cijeli paket, ono što smo ga govorili u svakoj njegovih instanci, svaku mjeru, svaki naš potez, kako smo ih komunicirali, ne možemo poreznim izmjenama u potpunosti neutralizirati efekt porasta cijena. Sjećate se brojki, recimo, kod plina i sa spuštanjem plina na praktički najnižu moguću stopu od 5% i svim onim ostalim mjerama, barem ćemo ublažiti da porast ne bude 79%, nego da bude nešto ispod 20%. Slična, ali nešto niže brojke su i kod električne energije. Veliki fokus, i zato je vaše pitanje skroz na mjestu, nam treba biti na hrani kao tako i mislim da je onda jasna namjera i nas kao predlagatelja zakona, odnosno Hrvatskog sabora kao onoga koji bi trebao u sljedeći petak izglasati taj zakon, nakon toga kratko brzinsko javno savjetovanje po pitanju pravilnika poreza na dodanu vrijednost i sve skupa stupa na snagu 1.4. ove godine. Dijalog je vođen i vodit ćemo i koristit ću svaku priliku, pa i ovo vaše pitanje, naravno da tu temu stavimo u eter. Dobro smo naučili svi skupa da snižavanje stope PDV-a ne znači nužno snižavanje cijena, ali na jedan pozitivan pritisak da svi skupa utječemo na jačanje konkurentnosti i ovako i onako jako konkurentnom tržištu maloprodaje hrane, da se svi i lanci koji su već krenuli sa svojim marketinškim i prodajnim kampanjama u ovo vrijeme, ali zapravo kroz to stimuliranje, poticanje konkurencije utječe da se zaista to snižena stopa PDV-a osjeti, odnosno vidi u smislu cijena ukupnih, dakle sniženih cijena ili barem obuzdavanja porasta u smislu toga da i građani onda kao takvi imaju koristi od ove mjere. U svakom slučaju ovaj podatak od 6,3% koji je objavljen jučer za veljaču je na tragu onoga što smo najavljivali da u prvoj polovici godine 2022. Očekujemo da iz mjeseca u mjesec ide ta dosta ubrzanja inflacije, međutim ono još uvijek, eto opet ću reći i onu međunarodnu usporedbu sa Europskom unijom, dakle i dalje Hrvatska ne odstupa, da pače da im smo i dalje na razini prosjeka Europske unije, jer ima zemalja koje su i u siječnju već prešle dvoznamenkaste stope inflacije preko 12%, recimo neke baltičke zemlje. Dakle, inflacija postaje, odnosno već neko vrijeme je jedna od važnijih makroekonomskih varijabli, zato cijeli ovaj paket, uključujući zakon o PDV-u, je da se utječe na njeno ublažavanje, odnosno ublažavanje njenih efekata.